nas dosta teška utakmica, prvenstveno radi uvjeta koji će vladati na terenu u Vitezu. Vjerovatno neće pogodovati ni domaćinu, ni nama. Međutim, moramo se prilagoditi, moramo što prije pokušati da izvučemo maksimum iz tog terena, iz te utakmice. Jednostavno, mi znamo naš cilj, to je da pokušamo pobijeti, da osvojimo nova tri boda. Imamo dosta problema što se tiče igračkog kadra. Brkali imamo tri žuta kartona, Wagner i Pehar su povrijeđeni i oni nikako ne idu s nama na put. Upitan je u Ćorić koji je na treningu jučer zadobio povredu zadnje lože, tako da najvjerojatnije neće ni on igrati. Imamo još neki sitni problema kod igrača, međutim svi ostali idu na put, pa ćemo gore na licu mjesta odlučiti koji je to prvi 11.